Lokalni izbori su uvažena visočanstva završili i jedino što inteligentna i pametna osoba može da zaključi je to da je narod glup i da ništa bolje nije ni zaslužio. No, postavlja se pravo pitanje, a pravo pitanje je tko je taj najveći gubitnik ovih lokalnih izbora. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli. Moje ime je Asim Rendal, a mi idemo ono naše. Ako želite promjene, onda poštovana gledateljstva morate i da birate promjene. Ako želite da ostanete na istom, onda uvijek naravno morate da birate isto. Ali najveći gubitnik, najveća ptičica koja je izgubila izbore je, molim vas lijepo, pogledajte ovog gospodina čovjeka. Pogledajte, molim vas lijepo, Čovića, ovo vam je, dragi moji, najveći gubitnik izbora. Naime, Dragan Čović je izgubio prijestolnicu Hrvata, htio on to priznati ili ne. Prema prvim rezultatima, na osnovu većine prebrojanih listića u općini Žepče je pobjedio kandidat SDA ili ga Stranke demokratske akcije Suvad Hadžić. Suvad Hadžić će biti novi načelnik općine i uzeo je, molim vas lijepo, mjesto gospodina Zovke, čovjeka Mate Zovke, čovjeka koji je od završetka rata, molim vas lijepo, na ovoj poziciji. Žepče je nevjerovatno, ne znam da li vi to znate, bila prijestolnica hrvatstva. Znači, tu Hrvati su vladali preko 20 godina i SDA im je, dragi moji, na ovim izborima uzeo mjesto načelnika. Naravno, po ovom pitanju se oglasio i naš gospodin Dragan Čović, koji kaže da je to rezultat uspostave oporbenog hrvatskog bloka pod nazivom Hrvatski demokratski savez. Ili ti ga, dragi moji, u Žepču su Hrvati osnovali novu stranku koja se naziva HDS, čiji je kandidat, kako Čović kaže, odvukao, molim te lijepo, oko 2000 glasova i tako po Čovićevom tumačenju pomogao izboru bošnjačkog načelnika. Eto, ne daj Bože, dragi, da su HDZ BiH, da su oni u Žepču nešto radili pogrešno, ne mogu oni, molim vas lijepo, oni su savršeni, oni uvijek sve što rade ispravno. Pa zašto je onda preko 2200 Hrvata glasalo za HDS? Očito ti 2200 Hrvata ne misli, dragi moj Čoviću, kao što misliš ti. Molim te lijepo da odeš u Žepče i da obiđeš okolna sela i da malo pogledaš te Hrvate kako oni u Žepču žive i da li uopće, kralju moj, ima. Raselili ste Žepče. Hrvati koji su živjeli u Žepču, mladi, porodice, većina ih je, dragi moj Čoviću, vani u dijaspori, nabralo glavom bez obzira, nisu se ni okrenili, samo su ugasili svjetlo i normalno je onda da će SDA da uzme vlast, jer naravno bošnjačko stanovništvo u kompletnoj federaciji je mnogobrojnije od Hrvata. Raselili ste Hrvate, isterali ste Hrvate sa svojih ognjišta i onda se pitate zašto ste vi izgubili prijestolnicu Hrvata, prijestolnicu koju niste izgubili, molim vas lijepo, kako vi kažete, u ratu. Ali eto, Žepče je, poštovano gledateljstvo, molim vas lijepo, palo bez ispaljenog metka. Zašto? Radi propale politike HDZ BiH, radi propale politike Čovića, radi toga što u Žepču nije bilo moguće da se dobije jedno normalno radno mjesto ako nisi član stranke, ako nisi član HDZ-a. Samim time nemojte se buniti, nemojte se čuditi zašto ste izgubili Žepče, jer Hrvati više ne razmišljaju kao HDZ BiH. Hrvati su se osvijestili, progledali svojim očima i znate kako se kaže, kad se upali bosanski inat, onda, dragi moji, bježite, svi bježite glavom bez obzira, jer Hrvati su otvorili oči i ugledali tko je taj koji je raselio i ugledali tko je taj koji im ne želi dobro. Tako da je bilo i za očekivati da SDA u Žepču, dragi moj, čovke i izgubi.
Eto ga, dragi moji, što se mene tiče i što se tiče najvećeg gubitnika ovih lokalnih izbora, Dragana Čovića, to bi bilo to. Naravno, ako vam se video svidio koji svaki put, lajkajte ga i podijelite da dođe do što više ljudi. Ako već niste, stisnite to pretplate dugme i do idućeg gledanja i vidim se.